Uh, da, definitivno je falilo. Um, nakon koji je dobrih je, ja mislim, 10-11 mjeseci kak se nismo okupili. Um, evo, baš sam jučer bio sa priču sa Lukom i rekao sam mu da je atmosfera super, svi sretni i iskreno i on je bio ovaj, razočaran što nije tu, ali, ali da je on jedva čekao ovaj, da se okupi u desetom mjesecu ponovo. Um, jer nismo iskreno navikli biti toliko dugo odvojeni jedni od drugih, jer ono, svaka dva, tri mjeseca se vidimo, pa čak svaki mjesec, tako da, evo, super si, imamo osmih na licu, tako da, evo, radojemo se ovim nadolazećim utakmicama. Ma nismo ni, <laughs> nismo ni bili prije ovaj cimeri, ali, uh, je, situacija je kakva je, ali evo pazimo na te neke stvari koje smijemo, ne smijemo raditi, nadam se da će to sve brzo završiti. Ali među nama tu, tu vlada pozitivna atmosfera, pogotovo među meni, između mene i šime. Tako da ono do sad je sve super. Pa gledaj ovaj, nakon dugo vremena provedenog u Liverpoolu, vrijeme je bilo za neku promjenu, tako da meni je super sad došlo, pogotovo što je već prvenstvo počelo, već sam odigrao par utakmica i um, za mene malo drugačije, jer, jer nisam bio ono baš zadnje vrijeme igrao za Liverpool, tako da evo, našao sam se u nekoj formi, nije još ono to top forma, ali mislim da će se to sad kroz nadolazeći period vratiti. Um, jednostavno ono, sretan sam, sretan sam što sam i, i promijenio sredinu um, nakon i toliko dugo vremena jer uh, znate sami kad se jednostavno zasitiš u jednom trenutku uh, prirodna, prirodan način je da, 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 želiš promijeniti sredinu. Da, definitivno je. Ovaj, uh, ajmo reći, u najboljem trenutku sam otišao. Uh, je, žao mi je što sam otišao, ali kažem, mogu ponosno hodati sa uzdignutom glavom, jer dao sam sve od sebe u Liverpoolu, osvojio, osvojio sam dosta trofeja, ono najbitnijih, ali kažem, ponosno mogu hodati i reći da sam imao jedan jako lijep period u Liverpoolu sa, naravno, ups and downs, kak bi rekli, što je i normalno u nogometnom svijetu. I tako da sam se, evo, našao u poziciji, u zenitu sada I, i dalje sam jednostavno čovjek koji želi se uvijek dokazivati. Tako da nije ovo samo neka niža etapa, nego baš želim pokazati svima da sam i dalje u formi. Opet, ono, vidjet ćemo šta će biti pa to je definitivno mislim da je to svakom igraču bitno da da igraš u klubu jer ako ne igraš i dođeš za reprezentaciju a ostali dečki su u formi onda malo izvisi, izvisiš na drugim utakmicama i, i jednostavno možda se ne uklopiš sa ekipom ali a, i prije svjetskog prvenstva onda sam bio u nekoj formi Um, tako da meni je osobno bitno da igram i zato i jesam promijenio tu sredinu da, da jednostavno uh, Pogotovo u ovim godinama uh, Gdje nisam opet najmlađi a nisam i najstariji imam uh, Neko to iskustvo koje jednostavno želim sad uh, Pokazati na terenu I meni je ono Malo glupo bilo sjediti na klupi tako da ajmo reći u ide na onom trenutku sam otišao I i želim uh, na dolazećim godinama dati dalje ove reprezentaciji sve što mogu i a ne da nas se samo pamti kroz svjetsko prvenstvo, nego želim i dalje uh, ostvariti neki rezultat na Europskom i daj Bože još na dolazećem svjetskom prvenstvu dvije dva. Pa mislim da trebam trošiti riječi uh, i pričati o igrač koji je 15 godina. Na, na vrhunskom nivou a, najbolji igrač a, u, ovoj, a, povijes, u ovom povijesnom nogometu koji, koji iz godine u godinu dokazuje kakva je mašina zaslužuje svaki respekt i, i mislim da ga možda nekad, nekad ne zaslužuje neku kritiku ali ali to što on radi i, i Messi to su samo dva igrača na svijetu tako da um, bit će teško da, definitivno e, priča o njegovim godinama ali mislim da a, opet ljudi zaboravljaju statistiku kak igra, koliko zabija, tako da uvijek je i opasan i sa 35-36 ili sa 40 kad bude i dalje igro tako da Uh, ali nije samo Ronaldo, nego je Portugal. Cijela ekipa koja ima jako puno uh, dobrih igrača koji igraju u svjetskim klubovima. Biće teško, definitivno. Pa definitivno da, zašto ne? Jer uh, ne znači to što smo svaki put izgubili da ćemo i sljedeći izgubiti. Ja vjerujem u ovu ekipu, uh, vjerujem u ove mlade igrače koji su došli, uh, puni entuzijazma koji se žele dokazivati i moraju znati da je jako teško ući u ovu reprezentaciju tako da evo vidio sam kroz ova dva tri treninga da su momci e, spremni, željni i, i to je najbitnije kad imaš to, kad imaš tu agresiju onda znaš da je igračima stalo do reprezentacije i, da, i stalo im je da, da igraju prvih 11 tako da e, mogu očekivati dosta tvrdu utakmicu e, nećemo se tek toliko dati slomit i iskreno ja vjerujem da da, da možemo to odraditi kvalitetno pa žalim za svakom propuštenom prilikom gdje nisam bio sa ekipom i, i, i gdje nisam mogao jednostavno pomoći ekipi definitivno i već sam bio ponovio 2016 nije moja najbolja godina bila osobno imao sam nekih poteškoća tako da mislim da i nisam sebe smatrao da zaslužujem u tom trenutku biti tamo jer da, možda nisam jednostavno mogao doprinijeti reprezentaciji koliko mogu sad doprinijeti tako da uvijek sam i, i, i fer i pošten prema prvo prema sebi a i opet prema suigračima jer ne želim kvariti atmosferu ako nisam spreman onda nisam spreman ili ako ne zaslužujem ne zaslužujem i to je jednostavno tako tako da Naravno da sam gledao utakmicu i da sam razočaran bio izgubit od, od prvaka 2016. Eto, onda, onda znaš koliko smo opet bili blizu onda.